možete još. Ali u svakom slučaju je vrlo važna utakmica za nas, da bi nastavili ovaj niz neporaženi. Znači to je utakmica koju ako bi tu uspjeli ostati neporaženi, praktički poslije dolazi nam Čelik i u ovom prvom dijelu bi praktički ostali neporaženi. Tako da je vrlo važna utakmica i mi ćemo dati maksimum sebe da tu utakmicu ostanemo neporaženi. Što se tiče Zrinjskog, kvalitetna ekipa, mi dobro poznajemo i iz ovih ranijih utakmica, međutim imamo i mi svoj kvalitet. I mislim, ako sve dobro uradimo, ono što se dogovorimo prije utakmice, ja sam optimista da možemo ostati poraženi.